Nakon božićnih i novogodišnjih blagdana nastavili smo redovno vrijeme kroz godinu. 14. siječnja u drugu nedjelju kroz godinu slavili smo redovne svete mise promišljajući o svom redovnom životu. Poput podsjeta na plehan koje su se znatno umanjile, na svetim misama prisustvovala su redovna lica župljana koji redovno žive u župi, s iznimnim posjetiteljima rodom iz Modrana i Brezika. Misna čitanja pozivala su nas da svoja nastojanja prepustimo Božjem vodstvu, pa i svoje procjene, jer ni sam Isus nije birao svoje sljedbenike među svetcima i savršenima, nego među onima koji su željeli živjeti sveto i savršeno. Svojim nastojanjima čovjek može mnogo toga učiniti. Na nama ostaje samo da prepustimo da naša nastojanja vodi Duh Sveti, da živimo s vjerom u božanski plan spasenja i oboružamo se strpljivošću i božanskom snagom koju dobivamo u presvetoj Euharistiji. Početkom ovog tjedna, kako bismo ublažili plehansku tišinu koja je nastupila nakon božićnih i novogodišnjih blagdana, obišli smo većinu župljana koji kroz čitavu godinu borave u župi Plehan. Tom prilikom onima koji ne žive tu, a ipak su u ovom tjednu tu boravili, imali su priliku da se susretnu s vratima te su im blagoslovljene obiteljske kuće. Ovaj obilazak iskoristili smo te smo pozvali vjernike da se zajedno molimo za hrvatsku predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović, čiji je dolazak u Franjevački samostan Plehan bio predviđen za petak 19. siječnja 2018. godine. Sredinom tjedna na Plehanu je vrijeme znatno zahladnilo, uz povremene padaline, a noćne temperature su pale ispod nule, što je u dobrom dijelu otežalo pristup Franjevačkom samostanu na Plehanu. Na putu prema Plehanu, točnije dio puta na Crvenom brdu, ostaje u cjelodnevnom sjenu, te se danima led zadržava na tom dijelu puta. Zahvaljujući aktivnostima štićenika terapijske zajednice Izvor, ovaj problem se otklanja tako što su u dogovoru s Franjevačkim samostanom štićenici preuzeli obavezu održavanja soljenjem industrijskom solju, prohodnim dio puta po pitanju zaleđenih površina od podnožja Crvenog brda do vrha Brijega na kojem je smješteno plehansko groblje. U proteklom tjednu, prilikom službene posjete Kolinde Grabar-Kitarović Bosni i Hercegovini, protokolom je bio predviđen i obilazak Bosanske Posavine, uključujući Tuzlu, Orašje, općinu Derventa, Franjevački samostan Plehan i Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Napredak u Derventi. Telefonskim pozivom gvardijanu Franti Tomasu u srijedu 17. siječnja u večernjim satima posjet Franjevačkom samostanu na Plehanu je službeno otkazan. Na službenoj stranici predsjednice, mimo najave za četvrtak 18. siječnja, gdje nije bilo predviđena posjeta Derventi, u vijestima na službenoj stranici predsjednica HR objavljeno je da hrvatska predsjednica nakon posjete Vitezu otputovala u Žepče, Usoru i Derventu.
Prema ovom izvoru, u Derventi se predsjednica planirala susresti s predstavnicima Hrvatskog kulturnog društva Napredak, gdje će razgovarati o položaju Hrvata u Republici Srpskoj. Kako se dalje navodi na službenim stranicama predsjednice, u Derventi se predsjednica sastala s predstavnicima Hrvatskog kulturnog društva Napredak i nekima od hrvatskih dužnosnika u tijelima vlasti Republike Srpske i pritom istaknula kako mogu računati na istu potporu kao i pripadnici hrvatskog naroda u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine, koja je njihova domovina. I pred vama večeras ponavljam ono što tako često govorim, što je doista okosnica mojega programa kao predsjednice Republike Hrvatske, a to je briga o Hrvatima izvan Hrvatske domovine, posebno ovdje u Bosni i Hercegovini, gdje ste konstitutivni narod i gdje je, ponavljam još jednom, Bosna i Hercegovina druga domovina hrvatskog naroda. Ali kad kažem da se iz Hrvatske mi, ne samo dužnosnici, nego i svi ostali, moramo zalagati i izboriti za prava hrvatskog naroda kao konstitutivnog naroda, jednakopravnog drugim narodima u Bosni i Hercegovini. Pritom mislim doista na sve vas Hrvate u svakom kutku Bosne i Hercegovini, uključujući ovdje u Republici Srpskoj. U petak 19. siječnja Plehan je posjetio zamjenik župana Vukovarsko-srijemske županije, gospodin Josip Dabro, sa svojim savjetnicima. Prilikom posjeta Plehanu gosti su posjetili terapijsku zajednicu Izvor, gdje ih je voditelj terapijske zajednice fra Franjo Dalibor Stjepanović upoznao s programom terapijske zajednice. Nakon toga uslijedilo je kreativno druženje s Gvardijanom u Franjevačkom samostanu. Pri tome je gospodin Josip Dabro naglasio kako je Franjevački samostan na Plehanu zapravo stožerni stup koji jedini može očuvati i vjersku i nacionalnu svijest u ovom dijelu Bosanske Posavine. Pri tome se poslužio povijesnom slikom franjevačkog autentičnog življenja kršćanstva prilagođenog vremenu i prostoru Bosne i Hercegovine, počevši od fra Anđela Zvizdovića pa nadalje. Osim toga, zamjenik župana Vukovarsko-srijemske županije naglašava da je ugroženost nacionalnog opstanka Hrvata katolika u Bosni i Hercegovini, pa tako i ovom dijelu Bosanske Posavine, zapravo opasnost i nevolja i za Slavoniju i za čitavu Hrvatsku. Govoreći o povijesnim nevoljama koje ne moraju biti izazvane izričito ljudskim čimbenicima, nego i prirodnim katastrofama poput poplava, navodi da je u navodnicima prirodna granica Sava zapravo poveznica Bosanske Posavine sa Slavonijom i čitavom Hrvatskom. Ovaj posjet dobar je primjer kako uspješnost u bilo kojoj karijeri, intelektualnoj, sportskoj ili političkoj, ne trebaju udaljavati uspješne od njihovih izvora, nego trebaju biti motiv više u borbi za njihovo očuvanje.